krenemo na službeni dio, Donji Kraljevac, vratite pehar nazad. Ajde, prije nego dođemo na službeni dio, rekli su mi da morate vratiti pehar, inače ne bomo krenuli. Ne, stvarno, dođite s peharom. Već smo naviknuli da nam je ovo natjecanje svake godine sve veće i veće, pa smo i ove godine sretni što se možemo pohvaliti da je natjecanje rekordno po broju učesnika. I sad obzirom da imamo i toliko stranaca, bar ćemo ih pozdraviti na engleskom jeziku, jel? Ladies and gentlemen, we wish you a warm welcome in the name of the Sveta Marija Fire Brigade on this 20th traditional competition in horse-drawn spearage. This year, we have more teams than ever and competitors from Germany, Serbia, Hungary, Slovenia and Romania. Na početku molim vas da minutom šutnje odamo počast svim preminulim vatrogascima kao i svim hrvatskim braniteljima. Evo, lijep pozdrav ispred DVD-a Svete Marije. Evo, pozdravljamo ekipe iz DVD-a Kotoribe, Donji Kraljevec, sa nekoliko desetina DVD Josip Dol, DVD Draškovec, DVD Sesvetski Kraljevec, DVD Donja Dubrava, DVD Kozarac iz Osječko-baranjske županije, DVD Sveti Juraj u Trnju. Pozdravljamo nama i goste iz Republike Srbije, iz Dobrovoljnog vatrogasnog društva Bela Crkva. Pozdravljamo i ekipu iz Rumunjske. Pozdravljamo i naše isto na goste iz Mađarske, iz Murake Restura, sa dvije ekipe, DVD Ludbreg, DVD Donji Vidovec, nekoliko ekipa, DVD Kotoriba. Imamo i goste iz Njemačke, Freiwillige Feuerwehr Neuenburg. Imamo DVD Tuhovec, imamo DVD Brod Moravice iz Primorsko-goranske županije, imamo DVD iz Branjin Vrh iz Isto-Osječke županije, DVD Selno, tu su naši veterani iz vatrogasne zajednice Međimurske županije. Imamo tu naše i susjede iz Donjeg Mihaljevca, Nova Ves, Savska Ves, Šandorovec, DVD Kozarac isto iz Osječko-baranjske županije, Gornji Vidovec, Domaj iz Koprivničko-križevačke županije, DVD Petlovac, isto Osječko-baranjska županija, tu je domaćin isto s dvije ekipe, DVD Gardinovec, Sveti Križ, Bularija, Velika Jelsa iz Karlovačke županije, Varaždinske Toplice iz Varaždinske županije, Mala Subotica i DVD Čukovic. Drage vatrogaskinje, dragi vatrogasci, gosti i uzvanici. Ja vas sve skupa najtoplije pozdravljam ispred općine Sveta Marija. Posebno pak pozdravljam i našeg dragog gosta, predstavnika Hrvatske vatrogasne zajednice, gospodina Krištotića. Evo, posebno mi je zadovoljstvo što se ovo natjecanje sa spreznim špricama događa upravo u našoj lijepoj Svetoj Mariji. Međutim, još mi je draže što su naši vatrogasci ustrajni i što je to 20. po redu natjecanje u spreznim špricama. Molim jedan pljesak za naše vatrogasce. Evo, svima vam želim da se lijepo i ugodno osjećate u našoj Svetoj Mariji. Naši vatrogasci su se i za to pobrinuli i želim vam da natjecanje prođe dobro, fair play i da pobjedi najbolji. Hvala lijepa. Dajte se pojavlji nabo Meša. Evo nas i pobegnete dimi. Ja sam želio vas danas posebno blagosloviti jer je i 20. obljetnica i crvena boja znači mučeništvo, a vi ste naši mučenici jer čujem sad u Šibeniku su požari, pa ovdje vaš život je na kocki. Zato, dragi prijatelji, vatrogasci iz Hrvatske i iz inozemstva, svi skupa budite blagoslovljeni, vi ste naš ponos, hvala vam. Sve vas lijepo, dakle, pozdravljam i blagoslivljam. Naše
su misli na sve vas na pose sada i u ovim vrućinama 33 i koliko već bude. Na pose, evo u Južnoj Hrvatskoj, molimo za njih. Kad sam gledao na televiziji, onda sam shvatio šta znači biti vatrogasac, gdje se bori za osudu čovjeka i za zgradu. Evo, Bogu ste mili i dragi vi, naši mučenici. 20. obljetnica, dakle, blagoslov svim nazočnima i vašima milima i dragima, na pose bolesnim vatrogascima, ali i pokojnima. Pa evo, uz tu čestitku pozdravljam našu načelnicu gospođu Đurđicu Slamek, koja lijepo vodi našu općinu, a evo ja kao svećenik i župnik ovdje završava se 17 godina, još nisam tu punoljetan, još mi jedno ljeto fali. Pozdravljam predsjednika DVD-a Sveta Marija u Međimurju, Ivana gospodina Pavlica, tajnika Dražena Šulja i sve vas spomenute i nespomenute. Hvala vam na pozornosti i posebno mlade vatrogasce pozdravljam i molim zajedno za vas, a i vi sa mnom, da vam Bog bude na pomoći i majka vas Božja štiti i sveti Florijan prati. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti. Svima blagoslov, a Dražen Šulj, tajnik, me zamolio da njega posebno blagoslovim. Ja znam gdje je. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Hvaljen Isus i Marija i Marija. Poštovane gospođe i gospodo vatrogasci, poštovani uzvanici i gosti, poštovana načelnice općine, imam posebno zadovoljstvo da vas sve zajedno pozdravim ispred Hrvatske vatrogasne zajednice. Ujedno vas pozdravljam ispred vatrogasne zajednice Međimurske županije. Drago mi je što prisustvujem ovom jubilarnom 20. natjecanju vatrogasaca sa zaprežnim špricama, a još mi je draže što ove godine imamo i goste iz susjednih županija, županija Hrvatske i susjednih prijateljskih država, Srbije, Slovenije, Mađarske, Rumunjske, koliko smo je već čuli, da ne bi pogriješili prijatelji iz Njemačke. Znači da su oni prepoznali ovo natjecanje kao natjecanje i druženje vatrogasaca koje je počela vatrogasna zajednica Međimurske županije, pa jedne godine je bilo u Žiškovcu, druge od Svetoj Mariji, i pošto se Sveta Marija pokazala kao bolji organizator sa više kulturoloških sadržaja, odlučeno je da bude domaćin dalje dobrovoljno vatrogasno društvo Sveta Marija, i tako evo već je prošlo 20 godina. Da ne duljim, podržavam se ono što je izazvao na nas župnik Markač. Ja želim da ovo natjecanje protekne u duhu vatrogasnog prijateljstva, bez velike pompe, da se ne žalimo na druge ekipe, već na svoje pogreške. Želim da se svi nakon natjecanja nađemo ovdje na službenom proglašenju, gdje ćemo moći proglasiti rezultate današnjeg natjecanja. Svim ekipama želim puno uspjeha u današnjem natjecanju i ispred Hrvatske vatrogasne zajednice proglašavam ovo natjecanje otvorenim.
Thank you.